Do ovoga trenutka ipak Velšani, ali imamo novu priliku za nalete. Lovren je potegnuo. Lovren i 1-1! Evo ga! Lovren drugi njeg! Blokirao je to Ganter i onda je vratio tu loptu ipak Mandžukić ovdje za Lovrena koji je to potegao iz ovog prostora ovdje. Olić, još jedna povratna lopta. Eduardo! 87. minuta, zlatni naš Dudu! 2-1! Ma zabija je u Osijeku, zabija je i ovdje, evo ga, 27. njegov pogodak, Hrvatska je Slišković, Duvnjak, Kopljar na vanjskim pozicijama. Gvori će proći sam, zabiti ovo, ali kažu Njemci, ne može to tako. Da Hrvati odu s 2 razlike na poluvrijeme, to je ipak malo previše. Loptu sada Runjejevo prekršaja u prvom dijelu, 2 naših, samo 1 u nastavku, a pogledajte kako raste broj prekršaja kod Gruzijaca u drugom poluvremenu. Žuri sada Eduardo. Čeka ga tu Hubutija, Eduardo. Evo ga! 2-1! Ma tako je! Eduardo Kalinić, 2-1! Sve se u 2 minute okrenulo! 2 konkretne situacije i dali smo 2 gola. Odlučnost Dujmovića prije 2 minute i sada Eduarda da Silve. Izvrsno, konačno. Kakvo oduševljenje i na tribinama i na svečanom dijelu poljudskog terena. Skočila je kompletna klupa i cijeli stručni stožer, gotovo da su ušli u igralište.